The Best Bitches Tour with John Roland, just John Roland. Dobrodošli u još jednom The Best Bitches Tour with John Roland. Kupajte se na mjestima na koji ste, na primjer, nikad niste kupali. Zašto biste se kupali stalno na jednom te istom mjestu, kada Pulska obala je toliko prerazvedena i ima 275 km obale. Nalazim se u dolini žuljeva, čupova, čipova i živaca. Dobro, ja gledo smo mislili da ćemo biti sami, ali nismo baš ni očekivali da ćemo biti sami. Znali smo mi da će biti tako, ali to su kajakaši, oni mogu doći na svaki otok. Pa i u dolinu žuljeva. 7 kajaka, masa ljudi, po dvoje ljudi, to je hrpa ljudi. Morate biti malo oprezniji na ovakva mjesta. Kad dolazite, ne bi bilo loše da nosite japanke, jer nezgode se lako događaju, pogotovo ljeti u ganuća, slomljena noga. Fantastična bitka, ne znam da li je volite. Kako je lijepo, hlad. Znači, ovo ulica ko prvi dođe, stavi se kanu, dva ručnika i izraširi se ovako. I uzmi se cijelu ulicu. Ko prije, njemu dvije. Ja se sad tu ne želim uvaliti, mada imam tu mjesto za mene. I Greta si je našla mjesto neko ili istražuje neki place. Uglavnom, ovo je tako jako, jako place, jako mjesto, da ću vam snimiti još jedan video. Ali živajte u dugom pulskom ljetu. With the jungle. Just the jungle. John Roland, ti si već u kupačama, ti si spreman, ti dođeš i samo se baciš. Ti uvijek imaš auto, ručnik, japanke, hranu, vodu, gas masku, atomsko sklonište. Sve. Dolina žuljeva. With the John Roland, just the John Roland. Predivno, predivno. Stvarno predivno. Kako lijepi obluci. Zakonom su zaštićeni, ne biste ih smjeli uopće uzimati sa obale. Treba im par sto godina, 300, 400 godina dođu do ovako oblije. Znači, ovdje smo, znači, ko da sam na ljetovanju, ne znam gdje, jer ovdje nema ni jedan naš čovjek, to su samo stranci i svi uživaju, a uskoro će svi otići, jer ćemo uživati samo ja i Greta Green. Ali gledajte, ljudima nije teško ni malo propješačiti. Pa su se ljudi ovdje podigli neke tendice. Evo da vam još malo pokažem obalu. Tamo dalje nema nikog lima, vidim dvoje. A dobro, to je to, svi su skoncentrirani ovdje oko zaljeva. To je jedino mjesto gdje se možeš kupati. Ma ne, tu Ljubić, ovi će ti čat, tu je super na ovoj ploči, ništa ne fali. Predivno je. Za slovo dozvolili. Da, mi smo ovdje ko stranci. U vlastitom gradu smo stranci. Ovo je katastrofa. Kojiš, ne, naši građani su katastrofa, Greta. Naši građani, ljudima kažu, neradu, za slovo si dozvolili. Šta, Greta? Da ne možeš zaći negdje da budeš ono, na solo, sudi su zauzeli, nađu mjesto tamo gdje naši ne nađu. Gle, ovo sam morao koristiti jer stranci ne čiste naše staze i ne skupljaju smeće za nama. Da bi se uopće došao do tu, znači koristio sam škare, nisam se puno razgrebao, nisi ni ti. Kaj, zato što smo više puta rezuckali. Šta si htjela reći, da je sramota, šta? Ne, da smo si ovo dozvolili. Gle, ja i ti smo jedini Puležani, ne samo Puležani, Istrijani, jedini smo Hrvati ovdje. Ali pošto mi više nismo Hrvati, nego smo Evropljani, eto, mi smo sad sa turistima, Evropljanima. Predivan je place. Da, ne možeš vjerovati. Da, Sljeme, Muzil, Dolina Suza, Dolina Žuljeva, Dolina Živaca, Čupova, Čipova. Sve smo izgubili. Evo, prošle godine i ovo mjesto je relativno puklo i prošle godine zbog kajakaša, ali ove godine, gledajte, jedan dio ljudi od pješači do ovdje, vidjeli ste sami. Dignu si ove šatore i ljudi uživaju. A, nisam ne kako se kreta skočilo. Ćeš ponovit? Skok. Ajde, ponovi. Da vidim kako si naučila skakat. Da.
Uglavnom, vruće mi je za riknut, ljudi, idem u more. Sad. Ful smo mokri, on, ful sam mokar. Ne mokar, nego cidni sam. Kada mi ide, znoj mi ide preko očiju, obrve mi ne drže ovaj, vodu. Propiša sam. Vruće ono što Greta voli, ja isto ja mogu trpiti ljeta, u ostalom šta? Skočit ću u more, rasladit ću se. Ajde, Greta. Morat ćeš paziti. Da, da, ja ću paziti, ja sam ekspert, Ljubić. Ona meni, ja moraš paziti. Odlično, ovo, stavljeno, petica čista, 10/10 pluseva. Fantastično naučilo skakati glavu. Odlično, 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 odlično. Ljudi, idemo u more, hvala vam na gledanju, bio vaš John Volan sa doline Žuljeva. Mislim, živaca, jer treba ima živca sad doći dolje, ono, vidjeli ste sami da znoja ne nedostaje, ono. Thank you for watching, Greta Grim and John Volan. Grem u more, yeah!